zloglasni omikron, cijepljenje, nuspojave, podjele, sve su to teme za mog večerašnjeg gosta, doktora Dragana Primorca. Doktore Primorac, dobro večer, dobrodošli u Direkt. Hvala lijepo na vašem pozivu. Krenimo odmah s ovim omikronom. Dugo smo slušali nekoliko dana da je zarazniji i smrtonosniji, ali na kraju se zapravo pokazalo da nije tako. Da je panika možda malo bila neopravdana. Da, prva reakcija i predsjednika Bidena je bila vrlo jasna. Oprez, da, ali panika nikako. Mm-hmm. I ako pogledate ove prve rezultate koje dolaze, ja sam u kontaktu sa nekim od kolega, dakle, još uvijek je nejasno da li ta varijanta može omogućiti brze širenje. Mm-hmm. Naravno, taj broj oboljeli koji je porastao u Južnoafričkoj republici i dalje može ima neke druge komponente koje nisu povezane sa virusom. Mm-hmm. Ali možda najvažnija vijest koju svjedoče i kolege iz Kalifornije od prije nekoliko sati gdje su prvi zaraženi se pojavili u Americi, kažu da je više manje blaga klinička slika, da se liječe od doma. Isto tako je slučaj bio i u Južnoafričkoj republici gdje je većina tih bolesnika zapravo bila na kućnom liječenju i to je dobra vijest. Tako da je uvijek dobro držati taj jednu vrstu optimizma. Ako pogledate da je i GlaxoSmithKline kompanija objavila da ono njihovo prototijelo, monoklonalno, djeluje izvrsno na ovu varijantu. To je dodatna dobra vijest. I možda pred moj ulazak u emisiju i Novavax je izjavio, to je jedno posebno cjepivo koje je bazirano na proteinsko cjepivo, da u siječnju kreću sa tim cjepivom koji je iznimno učinkovito na ovu varijantu. Tako da puno više razloga za optimizam nego za negativne neke emocije. Zapravo bi se moglo pokazati da nam je omikron naš spasitelj, a ne ovo sve što smo slušali ove dane. Pa gledajte, ako su simptomi blagi, ako je bolest blaža. Ako nas je nešto naučilo tijekom ove pandemije, da trebamo biti mudri i ne izletati sa komentarima. Ali ja ću vam reći nekoliko važnih stvari. Naprimjer, ako govorimo od ovih 50 mutacija, da je njih 30 na spike proteinu ili na šiljku, još niko nije govorio o nečem iznimno značajem. Mi imamo jedan protein koji se zove non-structural protein 6, koji ima iznimno važnu ulogu u zavaravanju organizma da prepozna virus i da nam neutralizira naš imunosni sustav. Nevjerojatan je podatak da tu postoji delecija ili gubitka tog virusnog materijala i on ne može proizvoditi taj protein, što je bitno olakšalo stanici da ga kao takvog uništi jednim posebnim enzimima i zapravo da ga pohrani u stanično smeće. I to je jedna pozitivna vijest koja je stara svega nekoliko sati. Profesore, govorilo se ovih dana da omikron ne djeluje na cjepiva. Čak su i neki proizvođači cjepiva sami počeli govoriti da kreću u razvoj novoga, što je, čini mi se, izazvalo još veću zbunjenost kod ljudi, pogotovo u Hrvatskoj gdje ima mnogo skeptika koji se ne žele cijepiti. Koji je vaš komentar na to? Pa zapravo je bilo fascinantno kad je predsjednik uprave Moderne to izjavio, jer je to bilo utemeljeno na niti jednom znanstvenom podatku, ali je dovelo do burzovnih indeksa koji su počeli naglo padati i do jedne panike. Naravno, sad je ta situacija kakva je, ali uvijek bi bilo biti važno mudar i svoje komentare zasnovati na znanstvenim činjenicama, a ne na emocijama, pogotovo kad nemaš dovoljno podataka. Znači, nemamo dovoljno podataka da bi mislili da cjepivo ne djeluje. I to imate i kad pogledate Svjetsku zdravstvenu organizaciju na njihovim stranicama, upravo komentar koji ste rekli. Nema znanstvenih podataka da bi neko mogao utvrditi da to cjepivo ne djeluje. Danas ranije kad smo razgovarali, rekli ste mi da svaki dan odgovarate na stotine i stotine mailova gdje vas ljudi pitaju konkretnije da im objasnite stanični imunitet. Ono što mene zanima je, znači, stanični imunitet je dakle bolji pokazatelj imuniteta koji imamo na COVID u odnosu na antitijela, ili? Pa gledajte, imate vodeće časopise poput Science ili Nature Communication koje vam vrlo jasno kažu da razina protutijela u cirkulaciji koju imate uopće ne može paralelno ili analogno prikazati snagu vašeg stanične imunosti. Pojednostavljeno. U prvom kontaktu, kad dođete u kontakt sa virusom, vi razvijate ta protutijela koja imaju svoje zakonitosti koji će neutralizirati virus, onemogućit će mu da uđe u stanicu. Imamo jednu izvrsnu schemu. Kad pogledate na početku taj virus, to je prvi doticaj koji ide takozvanim B limfocitima i na taj način... To sad ovo gore gledamo. Tako je, ovo gledamo ovo gore. Idu izlačena ta protutijela koja neutraliziraju virus i dovode do njegovog raspada. Ali pogledajte ovu cijelu drugu schemu. Kad vi pogledate taj virus, on mora biti, ja bih rekao, proždran, pojeden od strane posebnih stanica koje mi zovemo antigen predočne stanice. One ga razmrve i prikažu taj antigen ili tu stranu supstancu i mi stvorimo jednu posebnu, ja bih rekao, grupaciju aktivnih stanica koje idu putem pomoćničkih limfocita i stvaramo memorijske stanice. I te memorijske stanice koje su ovdje briljantno prikazane u sredini, svaki put kad budu imali kontakt sa virusom će se aktivirati, a ako su to aktivirani citotoksični limfociti, proizvodit će interferon koji će zaustaviti replikaciju virusa i
ili ako su to neke druge molekule poput naših, mi zovemo prirodno ubilački limfociti, oni će direktno bez tog takozvanog glavnog sustava tkivne snošljivosti moći uništiti virus. I ako pogledate 90% ovoga sustava koji vrlo jasno kaže nema snažnog imunosnog odgovora bez stanične imunosti. I moram vam reći jedan podatak koji je vrlo zanimljiv. Ako pogledamo 2003. godinu, pojavu starijeg brata ili SARS-CoV-a, koji nam je dao probleme u tom vremenskom periodu, i ako gledamo serume tih ispitanika, nevjerojatno, 17 godina od tog trenutka svi imaju razvijenu staničnu imunost. I ona najbolje svjedoči koliko je ona važna za našu obranu o ponovne reinfekcije virusom. Znači, ako bi sad neko ide na booster dozu, on bi zapravo trebao saznati kakva mu je stanična imunost, a ne antitijela, ili? To vam je razlog zbog čega smo mi pokrenuli cijeli projekt u bolnici Sveta Katarina. Apsolutno ste u pravu. I ja bi bio jako sretan kad bi i administracija pratila znanost. Nekoliko mojih kolega iz Amerike su to već službeno predložili nadležnim tijelima. U Izraelu isto je bio kolega iz Izraela, o tome smo razgovarali. Jer to je zapravo jedini način da vi možete znati u kakvom je statusu vaš imunosni sustav. Ako je razina niža, vi imate apsolutno pravo ići na booster dozu. I nemojte zaboraviti jedan vrlo važan podatak. Vi ne možete razviti staničnu imunost ako niste preboljeli ili cijepljeni. Trećeg načina ne postoji. A sad će neko reći, evo primarac na televiziji reklamira svoje testove koje ima u svojoj bolnici, zato kažete da je stanična imunost bolji pokazatelj nego antitijela. Nije tako, ili? Ne, to nisu naši testovi. To su testovi koji se koriste u nizu država u svijetu. Ali jedino ih vi imate ovdje, ili? Koliko ja znam, u Republici Hrvatskoj ih mi smo počeli prvi koristiti. Ja zaista ne znam ko drugi to ima, ali isključivo nas ovdje zanima istina i znanost. I to je zapravo ono što bi mi trebali kod svake osobe prije donošenja konačne odluke napraviti kako bi znali istinu. Sve ostalo inače bazirano na emocijama, a znanost ne trpi emocije. Biste li vi preporučili booster dozu ljudima da idu? Ako je potrebno, da. Kako znaju li je potrebno? Ako idu na test ili? To je jedan od kriterija, utvrditi zapravo razinu stanične imunosti. Puno se priča ovih dana da ne pričamo samo o staničnoj imunosti, o nuspojavama na cijepivo. U Sloveniji se dogodio onaj slučaj smrti djevojke od 20 godina koja je imala ugrušak. Sada nakon toga svi o tome raspravljaju. Ima li razloga za zabrinutost oko nuspojava cijepiva? Tražila sam danas, do sad se cijepilo više od 4 milijarde ljudi u svijetu. Da. Ako me pitate kako je stanje u Hrvatskoj, onda najbolje se baviti onim službenim podacima. Ako pogledate stranice Halmeda, oni to vrlo, vrlo uredno i temeljno vodi kao i Ministarstvo zdravstva. Vi ćete primijetiti da je negdje 5743 prijave. Nakon brojnih reakcija negdje je pokazano da je negdje 78% tih prijava govori da se radi o prijavama koje nisu ozbiljne, koje ne govore o nekim žestokim nuspojavama, a negdje njih oko 21,5% govori da se radi o ozbiljnijim nuspojavama vezane za cijepivo. Naravno, to je sve subjektivno, ali brojevi kažu da na 10.000 doza otprilike 14 je takih nuspojava ili negdje točno oko 0,14%. Što znači u jednu ruku da je ono temeljno pitanje zbog čega bi nakon ove obrade podataka koja vrlo jasno govori, u Hrvatskoj je bilo drugačija situacija negdje bilo drugo u svijetu. Ako neko postavi pitanje o kojem broju ljudi se radi gdje su nuspojave povezane sa sumnjom na smrt, onda se navode na istim tim stranicama da se zapravo radi o 43 slučaja. Za 34 se traže dodatni dokumenti kako bi se utvrdila ta istina, a za ostale ne postoji nikakva povezanost sa vremenom cijepljenja i sa smrtnim ishodom. Znači, zapravo u Hrvatskoj još do sad nisu dokazali da je itko umro od cijepiva. Tako je. Apsolutno istina. Mi imamo još uvijek puno problema oko neke drugih stvari za osobe koje su umrle od COVID-a ili sa COVID-om. Ja sam kao osoba koja je puno godina provela na patologiji, na sudskoj medicini, ja zapravo vjerujem iznimno toj struci. Ona je jedina koja može objektivizirati. Nama je inače veliki, veliki hendikep i u Hrvatskoj i u svijetu, a to je reduciran broj obdukcija od ljudi koji su umrli nakon COVID-19, gdje vi zapravo ne možete utvrditi da se radi smrt od COVID-a ili o nekoj drugoj bolesti koja je bila povezana paralelno sa COVID-om. Što mislite, danas je počela sad ta velika rasprava o tome treba li cijepljenje biti obavezno. Neke zemlje, Austrija, Njemačka su odlučile da će to učiniti. Evo, naši kažu i predsjednik i premijer da neće. Što vi mislite? Pa ja mislim da su predsjednik i premijer ljudi koji su
jednostavno doneli odluku koju ćemo se više manje svi držati. Mi ćemo u tom vremenskom periodu dobiti još više iskustva od nekih drugih država koji idu malo agresivnije. Ali moram reći jedan podatak koji je vrlo zanimljiv. Imao sam nekoliko kolega koji su došli, neki iz Amerike, jučer upravo iz Njemačke, jedan iz Izraela, i zapravo rekao, gledaj, Dragane, uopće nisi svjestan koliko ste vi sretni u Hrvatskoj na način kako živite. Drugim riječima, želim je pokazati da je Hrvatska još uvijek dalje otvorena, gdje možete otići u restoran, gdje možete funkcionirati normalno, gdje gospodarstvo funkcionira na jednoj drugoj osnovi. I zbog toga ja mislim da su se oni postavili vrlo korektno prema trenutnoj situaciji i trebamo pratiti kakva će biti iskustva drugih. Ono što je sad za kraj možda i najvažnije pitanje, što svi ljudi žele čuti odgovor, kad će ovo sve skupa biti gotovo? Bili smo naivni 2020. Mislili smo stiže nam cijepivo, super će biti 2021. Da. Sve je gotovo do ljeta. Pokazalo se da baš nije tako. Da. Šta nas čeka u 2022. ako možemo uopće to? Da, vi znate ko je najlošije prolazio u ovim situacijama što se tiče znanstvenika, političara, oni koji su predviđali. A znanstvenici uglavnom moraju biti vezani za činjenice. Ako pogledate što je bilo 2003. godine, tada znamo da je ta epidemija trajala 2 godine, radilo se o starijem bratu. Ovdje se je situacija malo drugačija, ali ja ću vam reći kako ja gledam na to. Ja sam pun optimizma za sljedeće ljeto i čak radimo jedan od najznačajnijih znanstvenih događaja na koji dolaze Nobelovci u Dubrovnik. A jedna od tema će biti COVID-19. Još niko nije otkazao dolazak. Vi se pravite kao da sve će biti normalno. I oni se prave. I dolaze nam gosti iz negdje 40-ak država, još nismo dobili niti jedan otkaz. Dakle, ako oni vjeruju da će situacija biti bitno stabilnija, naravno niko od nas ne može predvidjeti, a to je neki naš osjećaj sukladno raspoloženim znanstvenim činjenicama. Ako Nobelovci vjeruju, ako vi vjerujete, nema razloga da mi se ne složimo. Hvala vam, doktore Primorac. Lijepo molim, hvala vam.